prije svega čestitke svima koji su bili uključeni u ovaj projekt Centra za odgoj i obrazovanje, edukacijsko rehabilitacijskog centra, dakle nove škole, posebno centra za djecu sa poteškoćama u razvoju, projekta vrijednog 16 milijuna eura koji će se financirati nacionalnim sredstvima državnog proračuna i to kroz Ministarstvo znanosti i Ministarstvo rada i socijalne politike uz participaciju i grada i županije. Siguran sam da ćemo za manje od 2 godine biti ponovno u Čakovcu na otvaranju ovog važnog projekta, jednog u nizu kojim podržavamo one kojima je potpora i solidarnost u društvu najpotrebnija. Također, zadovoljan sam sa razgovorom danas ovdje i sa županom i sa gradonačelnikom i sa saborskim zastupnikom i europskom zastupnicom o razvoju Međimurja, projekata za sjever Hrvatske, nastavnog daljnjih ulaganja, bilo da je riječ o obrazovnoj infrastrukturi, boljoj prometnoj povezanosti, zdravstvu i pružanju kvalitetnih i boljih usluga i siguran sam da ćemo u duhu odlične suradnje i dijaloga kako imamo sve ove godine nastaviti tu suradnju na dobrobit svih žitelja Međimurske županije. Hvala vam lijepo. Vidimo se. Hvala.